Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Danas sam bio u shoppingu, u nenadanom shoppingu. Ovo nije bio uopće moj plan, međutim dobio sam jedan mail. Mailova je puno, ovaj mail je već dugo, dugo vremena bio neodgovoren i čovjek mi pošalje opet danas poruku kao kad ćeš mi odgovoriti i onda mi ta iskoči na vrh i ono piše koje je moje mišljenje o fantomu. I ja se sjetim, čovječe, fantom nisam već istraživao dugo vremena, nisam kopkao po njemu. Ako ste pratili ovaj kanal, onda znate da sam tamo u 3. mjesecu izašao iz fantoma, onda znate da sam imao priliku i u 12. mjesecu i u 1. mjesecu uzeti dobre profite. Na kraju sam na fantomu možda neki 10% uzeo profita tamo početkom 3. mjeseca, kad je moja odluka bila izaći iz fantoma, prodati ga tu gdje je, prodati Celsius tada. O tom sam isto snimio video da izlazim iz ta dva projekta i onda sam sav taj novac preusmjerio u jedan drugi projekt. I onda je fantom otišao gdje je otišao, ja to dalje nisam pratio. Ja sam tada, evo ga ovako, ovo je znači fantom, FTM, ovo je mislim 12. mjesec, ovo je siječanj ove godine. Imao sam priliku i tu ovdje bio, ja mislim da bio 3.20, 3.30 ovdje, stvarno jako, jako dobro proći, nije mi se dalo prodavati. I onda onaj trenutak kad se dogodio, kad je Andres Kronje objavio svoje povlačenje, nastala je ta panika, po mom mišljenju i danas neopravdana, jer zašto bi jedan čovjek bio ključna figura igdje. Cijena je krenula dolje i ja ovdje donesem odluku, ja ću ovdje prodat, uzet ću profit koji imam, dobro ću razmisliti gdje ću s tim novcem. I ja sam tad onda, kad sam prodao Celsius i Phantom, taj novac ovdje po toj tu cijeni, sve što sam prodao, u Celsius sam tada imao možda 1.500, možda 2.000 eura. Isto profita, više ni ja sad ne mogu sjetiti točno, ali imate ta videa pa možete ako želite i provjeriti točno što je bilo, kako je bilo. Uglavnom, taj novac sam onda preusmjerio u Validus, to vam je ova velika prevara, ali sad nećemo o tome, svi kažu da je prevara. Međutim, taj novac sam sada jako lijepo oplodio, nebitno sad za ovaj video. Međutim, onda je Phantom otišao dolje i meni čovjek šalje danas poruku, ja gledam Phantom na 0.21, je bio 0.22, tako nešto, 0.21.22, i ja govorim, ej, pa pogledaj ti čovječe koja ova cijena, ajmo mi vidjeti o čemu se ovdje radi, ajmo mi vidjeti gdje je Phantom, koliko ima market cap. Ovo je projekt, po mom mišljenju, u koji će ljudi koji novi budu ulazili u kripto svakako nešto novca stavljati. Ako nije velik market cap, možda bi se tu nešto moglo događati. Ja kažem, idem pogledati, market cap laganih 576 miliona dolara, ako se dobro sjećam, bio i na 6-7 miliona nekada. Projekt koji je dobar projekt i dalje, projekt koji nije zaista loš, projekt o kojem mislim zaista sve najbolje, međutim projekt kojim su mnoge okrenuli leđa onog trenutka kad je Andreas Kronje rekao da se povlači. Profil ljudi koji bi vjerojatno rekli da papa kaže da više neće biti katolik, onda bi oni rekli da oni neće biti katolik, znači u što si uopće vjerovao. Tako i ovo, primjenjivo na sve vjere, znači i sve duhovne vođe, tako da uopće ne želim se uopće opredjeljivati. Tako da, Phantom kao Phantom, ja kažem, idem ja vidjeti kakva je situacija, idem vidjeti imaju li ga na kriptomatu. Na kriptomatu ga naravno imaju, odem na kriptomat i ja se kupim, evo ovdje dolje, znači 1310 komada, 307 dolara, i onda nakon par minuta opet tamo sam imao neki svoj cilj da to zaokružim. Ja kažem, ajde uzet ću još nešto sitno i ovdje za neki 20 dolara Bitcoina prebacim u Phantom. I sad imam 1393 komada Phantoma, trenutno vrijede 314 dolara. Moj cilj ovdje, naravno, ako pratite imalo ovaj kanal Kripto Teme, kriptovalute, onda znate da će moj cilj ovdje biti izaći na neki 60-70% profita čim uhvatim. Možda maksimalno budem čekao X2, taj X2 se možda može dogoditi za 6 mjeseci, možda za 3 tjedna, a možda za godinu dana, tek možda za 2, ko zna, kad krene novi bull run, bull market kad zaživi. Mislim da je ovo jedan od onih projekata koji će svakako sa ove sadašnje cijene, jer ovo je bagatela, ovo je zaista ono sniženje, sa ove cijene da bi mogao nekako uhvatiti taj X2, pobjeći iz projekta, pozdraviti se, a on neka ide, što se mene tiče, to the moon. A ako vas možda zanima investiranje u Phantom ili u bilo koju drugu kriptovalutu, e onda nemojte preko Google ići na Kriptomat, zato jer imamo poseban dogovor sa Kriptomatom, 20 eura bonus dobivate samo preko linka u opisu ovog videa. Ako odete na Google ili na web stranicu, dobit ćete 10, tako da za sve one koji prvi put izvrše kupovinu,
kupe za 100 ili više eura bilo koju kriptovalutu, čuvaju to minimalno 4 tjedna, znači holdaju, nakon mjesec dana dobivaju bonus 20 eura u Bitcoinu, svakako iskoristite. Mjenjačnica Kriptomat, najlakši način za kupovinu, prodaju i čuvanje kriptovaluta. Prvoklasna podrška.